Hrvatskoj ulici. Ovaj otpadomjer je postavljen prije nekih godinu i pol dana na ovu lokaciju i do sada nismo imali nikakvih značajnih kvarova osim pogrešaka korisnika. Bitno je naglasiti što se tiče uputa da se one nalaze na samom spremniku. Također je bitno naglasiti da su svi građani dobili pri pozivu za preuzimanje ključa još jedne dodatne upute i da je prije puštanja u rad svakog otpadomjera održana edukacija za svaku od navedenih lokacija gdje se nalaze otpadomjeri. Znači, kao i na svim lokacijama do sada, umetnete ključ, pričekate zvučni signal od 2 sekunde, okrenete ključ u smjeru kazaljke na sat za 180 stupnjeva, vratite ključ u početni položaj, izvadite ga, otvorite otpadomjer, ubacite maksimalnu zapreminu od 60 litara miješanog komunalnog otpada, ne građevinskog otpada, ne građevinske šute, ne velikih komada plastike, nego isključivo miješanog komunalnog otpada, kako se isti ne bi zaglavio jer se to nije namijenjeno, i zatvorite otpadomjer blokira.